Istrage koje provode timovi civilne zaštite u pojasu Gaze nakon nalaska gotovo 400 tijela u dvorištu bolnice Nasser daju sve više informacija. Najmanje 20 osoba zakopano je živo. Također, dio ubijenih bio je na liječenju u bolnici. Većina tijela je potpuno ili djelomično raspadnuta. Sve ovo pruža nam uvid u ono što se dešavalo u kompleksu kada je izraelska vojska cijelu bolnicu pretvorila u bazu u kojoj su bili smješteni izraelski vojnici. Tokom istrage je zaključeno i da sva tijela još nisu nađena. Sve su glasniji pozivi da izraelska strana odgovara za ovaj zločin. S druge strane, Izrael sprečava istražne timove iz inozemstva da uđu u pojas Gaze i provedu vlastite istrage nakon čega bi objavili zaključke na arapskom i engleskom jeziku kako bi svijet vidio šta se dešavalo u tom medicinskom kompleksu. Moram reći da su porodice koje su uspjele identifikovati najbliže šokirane i frustrirane. Ima i onih koje još ne znaju ništa o sudbini najbližih, odvedenih iz bolnice Nasser i drugih dijelova Han Yunisa tokom operacije izraelske vojske u tom području. Cijeli pojas Gaze pretvoren je u groblje. Stotine ljudi još su pod ruševinama razorenih kuća. Timovi civilne zaštite ne uspijevaju ih izvući zbog nedostatka osnovne opreme, kao i zbog neprestanog bombardovanja okupacijskih snaga.